Pozdrav ekipa! Evo ovako, ima ona jedna uzrečica koja kaže da trbušnjaci moraju raditi u svakoj vježbi. Zašto je bitno da trbušnjaci rade, odnosno da budu napeti u svakoj vježbi? Prvo, zato što automatski kad stisnemo trbušnjake, stisnut ćemo i leđne mišiće, automatski će biti kor, odnosno stup tijela čvrst. Kad je stup tijela čvrst, puno lakše i pravilnije izvodimo vježbe, teže može doći do nekakvih ozljeda i kad stisnemo te trbušne i leđne mišiće, bolje ćemo se koncentrirati i na samo izvođenje vježbe koju radimo. Primjerice, da li je to za ruke vježbe, da li su čučnjevi, na podu vježbe ili radimo jumping jack, isto tako stisnemo trbušne i leđne mišiće. A sada ću vam pokazati nekoliko vježbi kroz koje možete i sami proći i vidite zapravo koliko na kojem nivou ste vi sa stiskanjem trbušnjaka. Prva vježba je ovako, da izbacite zrak iz trbuha, uvučete, odnosno gurnete s prstima trbušne mišiće prema nazad i zatim stišćući trbušnjake gurnete prste prema van. Znači izdisaj, stisnemo trbušnjake, ne samo na udah gurnut prste, nego na stiskanje trbušnjaka. Znači stisnemo trbuh, s prstima svjesno baš gurnemo i zatim stišćući trbušnjake gurnemo prste van. Kad to savladate, druga vježba je da svjesno stisnete trbušnjake i zatim prstima pokušavate stisnuti trbuh prema unutra, ali ne date zato što ste stisnuli čvrsto trbušne mišiće. Znači da ste već svjesno uspjeli stisnuti mišiće. Zatim sljedeća, treća vježba je da držite trbušnjake napete i dišete, a prstima samo provjeravajte da li ste dovoljno čvrsto stisnuli trbušne mišiće. Kad to savladate, da možete disati i držati trbušne mišiće, to će vam već biti dovoljno za vježbe, a onda naravno još možete kao ekstra vježbu napraviti tako da i dišete i pričate i držite trbušne mišiće napete. Krenite i testirajte se da vidite u kojoj ste od ovih faza i nemojte na ovu sljedeću prelaziti ako ovu prethodnu niste dobro izvježbali i naučili i probajte osvijestiti kod svake vježbe nakon toga da li stišćete trbušne mišiće. To vam je možda najlakše kad radite recimo čučnjeve bez opterećenja i samo s prstima isprobate i vidite da li ste stisnuli trbušne mišiće.